Ječam je u Brodsko-posavskoj županiji uglavnom površena, žetva uljane repice još uvijek je u tijeku. Na sastanku je zaključeno kako su podbačaji u proizvodnji ječma na razini 30 do 40%, ponegdje i veći, dok je kod uljane repice prinos smanjen za 10 do 15%. Nema puno dobrih vijesti niti kada se razgovara o financijskom aspektu žetve ovih kultura. Špekulira se, mada nema službene glasine, da bi cijena toga naturalnog stočnog ječma iznosila oko 1 kune po kilogramu standarda, dok se evo opet na takav isti način spekulira o cijeni uljane repice negdje u razmaku od 2 kune i 70 do recimo, ne znam ja, 2 kune 90. Prošle godine to bio red veličina 3,30 do 3,5. Stoga je županija inicirala sastanak kojem su nazočili i vlasnici manjih skladišnih kapaciteta. One u kojima će se, barem za prvo vrijeme, staviti sve ono što se iz polja dovede, a onda evo slijedom onoga ko se u tome poslu nametne kao kupac, zapravo adekvatno tu robu smještenu na tima gospodarstvima, odnosno tima našim mini silosima, dalje distribuirati prema odrednicama i dogovoru što se dvije strane dogovore. Još je više nepoznanica kada je u pitanju pšenica, posebice zbog činjenice da se veliki otkupni sustavi još uvijek ne oglašavaju oko otkupa, a pogotovo cijene ratarskih proizvoda. Kako o svemu šuti i Ministarstvo poljoprivrede, s ovog sastanka odaslana su dva poziva. Prvi je zapravo poziv Savjetu za ratarstvo Ministarstva poljoprivrede da nam daju te informacije, da ih daju županijama, da ih daju županijskim poljoprivrednim komorama, jer su oni zapravo institucije koje su nekako najbliže, koje su svakodnevno u kontaktu sa proizvođačima. A drugi taj naš zaključak je zapravo informacija o tih velikih sustava, dakle koji su prijašnjih godina konzumirali sve količine tržišnih viškova, da malo evo se otvore da nam kažu zapravo koje su to cijene, koja je to dinamika plaćanja, koji su to nekakvi rokovi plaćanja. Do sada se ističu u Županijskom upravnom odjelu za poljoprivredu oglasio jedino Agrokor u kojem ističu da će se za sada zadovoljiti vlastitom proizvodnjom i kooperacijom.